Dobra vam večer, gledate Dnevnik N1 televizije. Ja sam Marko Perožić, a ovo je Vijest dana. Slučaj šefa obavještajne službe dodatno je pogoršao odnose u vrhu vlasti. I dok su odnosi između Mosta i HDZ-a već narušeni, slučaj Lozančić posvađao je HDZ i nestranačkog premijera Oreškovića. Evo što smo još izdvojili iz današnjeg dnevnika. SDP i silaskom s vlasti nastavio s pritiskom na gospodarsku komoru. Gordan Maras još jednom ponovio da članstvo u HGK mora biti dobrovoljno. Vlada kroz mjesec dana kreće s prodajom svog udjela u tvrtkama. Iako se radi o javnom interesu, ne žele reći čega se namjeravaju riješiti. Predsjednica prozvala ministra vanjskih poslova zbog nelojalnosti hrvatskih diplomata. Istražujemo mogu li diplomati utjecati na pisanje stranih medija. Požar katastrofalnih razmjera hara kanadskom Albertom. Evakuirano 80.000 osoba. Daniel Markić novi je šef SOA-e. Premijer i predsjednica su potpisali su njegovo imenovanje, čime bez glasova glavne vladajuće, ali uz glasove glavne oporbene stranke, dobio zeleno svjetlo Odbora za nacionalnu sigurnost. Imenovanje Markića i smjena Lozančića zaoštrili su odnos između HDZ-a i premijera. Otprije su u lošim odnosima HDZ i Most. Ovim slučajem HDZ je nastavio od sebe odgurivati partnere s kojima vodi zemlju. Daniel Markić može u fotelju, no koliko će u njoj opstati bez potpore najjače vladajuće stranke, drugo je pitanje. Zbog tog imenovanja, mimo glasova i volje HDZ-a, ljute se vladajući. Trebalo je, kažu, nešto pitati. U ovom slučaju, konkretno gospodin Karamarko, koji je, složit ćete se sa mnom, itekako verzirani čovjek koji zna upravo taj dio posla, i ako se on na neki način ne konzultira, to jest ne uključi u jedan takav proces, onda to držimo neprihvatljivim. Premijeru jasna poruka. Ne zaboravi tko te postavio. Pa sigurno je da bismo očekivali puno više komunikacije, posebno s obzirom na poziciju premijera i kako je postao premijer. I s obzirom na odnos snaga u Saboru, a to je 65 zastupnika HDZ-a Domoljubne koalicije i 15 Mosta. Dakle, za mene je to neprihvatljivo, a suodgovoran u toj politici je premijer. Apsolutno. Nije on birao nas, mi smo njega birali. Činjenica da prijedlog predsjednice i premijera za novog šefa SOA-e nije dobio potporu HDZ-a, za oporbu znači samo jedno. Ulaz u pad vlade, jer to ništa drugo ne može znači. Pitanje je kad će ga drugi put odbiti i na čemu. Taj drugi put ne treba dugo čekati. Za navodnu odluku da bivšeg šefa SOA-e Dragana Lozančića postavi na neku poziciju u vladi, premijer Orešković nema potporu ni predsjednice ni Domoljubne koalicije. Neki čak poručuju Karamarku da odgovori na takvo ponižavanje. Da li će to biti kriza vlasti, da li će doći do preslagivanja, mi u HSP-a smo za svaku varijantu. Ponavljam, još jednom, očekujemo to mjesto Karamarka da sačuva autoritet sebe, da sačuva autoritet svoje stranke. Staviti supotpis na razrješenje gospodina Lozančića, a onda ga imenovati savjetnikom u vladi, držim u najmanju ruku neozbiljnim. Iz oporbe pak napad na predsjednicu zbog tvrdnje da je Lozančić bio Milanovićev osobni obavještajac. DORH je, kažu, dužan provjeriti te tvrdnje. Pa da se vidi da li u zatvor ide Lozančić, jer se zato ide u zatvor na nekoliko godina. To je teška zloupotreba položaja i ovlasti, ako je on to učinio. Ili u zatvor ide predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović, koja također iznosi neistine i time ugrožava nacionalnu sigurnost. Jedino je Most našao načina biti i uz predsjednicu i uz premijera. Mi smo se odlučili podržati ono oko čega su se i predsjednica i premijer da je za nas prirodno da osoba koja niz godina vodi na vrhu obavještajne zajednice, da nakon toga ne treba završiti na ulici. Iskusni političar, ali i bivši šef tajne službe, ima preporuku za sve aktere. Tu priču treba zatvoriti, jer je to vjerojatno neriješen rezultat. Za politiku možda neriješen rezultat. Građani i njihova sigurnost definitivno su na gubitku. Nataša Božić, N1 Zagreb.
Sigurnosni sektor jedan je od najturbulentnijih u mandatu trenutne vlade. Željko Dolački, smijenjeni načelnik službe organiziranog kriminaliteta Zagrebačke policije, ostaće u istražnom zatvoru sve dok USKOK ne ispita 30 svjedoka. Zagrebački županijski sud odbio je žalbu kojom je njegov branitelj tražio da ga se pusti iz istražnog zatvora te da se protiv njega obustavi istraga. Podsjetimo, uhićen je prije 10 dana pod sumnjom da je inscenirao provalu u svoj sef u sjedištu kriminalističke policije u Heinzlovoj ulici u Zagrebu. Pritom je navodno iz sefa odnio više od 3 milijuna kuna u gotovini i zlato. A u nastavku dnevnika donosimo i ovu priču. Predsjednica prozvala ministra vanjskih poslova zbog nelojalnosti hrvatskih diplomata. Istražujemo mogu li diplomati utjecati na pisanje stranih medija. Uprihoditi 200 milijuna eura u mjesec dana, to je obećanje premijera Tihomira Oreškovića građanima kako bi se smanjio javni dug koji iznosi 89% BDP-a. Koje točno tvrtke želi prodati, vlada ne otkriva, no prema priznanju ministra financija, Podravka i Končar su na stolu. Preostali udio Hrvatskom telekomu kao i niz hotela, a vrlo vjerojatno i Končar i Podravku. Spekulira se da svoje udjele upravo u tim tvrtkama vlada želi prodati, a premijer Orešković najavio je da će u mjesec dana zaraditi 200 milijuna eura i smanjiti javni dug. U HDZ-u kažu Podravka može biti strateška firma, iako je 100% u privatnim rukama. Nema apsolutno razloga 2016. kada smo punopravna članica EU, da država ima pa pokoj puta i upravljačka prava, dakle i većinski udio u nekim tvrtkama koje su na tržištu, u industriji, u turizmu, dakle da, mislimo da je napokon došlo vrijeme da te tvrtke budu privatne. Hvala Bogu, rado bismo vidjeli mirovinske fondove da budu vlasnici i u Končaru i u Podravci i slično. A država u Podravci ima 25% dionica koje prema današnjoj trgovini na burzi vrijede više od 596 milijuna kuna. Kada bi pak vlada odlučila unovčiti 25% koje ima u Končaru, za to bi na tržištu dobila 414 milijuna. 30% državnih dionica su u Kvaravi 44 milijuna kuna, a preostali vladin udio u Hrvatskom telekomu 193 milijuna. Kada bi vlada prodala ove četiri tvrtke koje se najčešće spominju da su na bubnju, proračun bi podebljala za gotovo 1.350 milijuna kuna, odnosno 179 milijuna eura. Što će točno prodati, ministar financija djelomično je otkrio gostujući u dnevniku N1 televizije. Planirani se prodaja Podravke ili Končara? Sve su to stvari koje su u ovom trenutku na stolu. Ponavljam, još ćemo se svi skupa morati malo strpiti za pojedine detalje. Sigurno da je ideja da se i u nekom kratkom vremenu napravi određen iskorak. Iskorak ne vidi oporba. HNS kaže da vlada ništa nije realizirala u 3 mjeseca, pa neće ni u idućih mjesec dana. Vrdoljak poručuje ne treba zabavljati narod nerealnim ciljevima, no protiv prodaje nema ništa, ali je pitanje uvjeta. Nekih se treba riješiti, prodati, sanirati deficite, javne dugove, nema nikakvih problema. A za neke kao što je Podravka treba staviti posebne uvjete, kao što su pravo prvo otkupa i nemogućnost promjene sjedišta tvrtke. U prodaju ne treba ići bez analize, ishitreno u roku od mjesec dana, kako najavljuje premijer, kaže ekonomski analitičar Luka Brkić. Dodaje da se javni dug ne može riješiti prodajom imovine. Oslanjati se to na kao na jednu od glavnih poluga za rješavanje problema o kojima govorim, bilo bi krajnje neozbiljno, gotovo smiješno. Kakav točno plan vlada ima, još je nepoznato. Premijer je za sad samo obećao da će javni dug prelomiti. Katarina Brečić, N1 Zagreb. Onda to je problem. Prodaja udjela u tvrtkama samo je jedna od reformskih mjera hrvatske vlade. I nije jedina o kojoj ne govore gotovo ništa. Još jedan potez o kojem informacije dolaze na kapalj, koja je reforma poreznog sustava. U medije je procurila informacija da se već od prvog dana sljedeće godine u Hrvatskoj ne bi plaćala najviša stopa poreza na dohodak od 40%. Ako se informacije o poreznoj reformi pokažu točnima, ona bi trebala biti definirana i izglasana u Saboru već do kraja lipnja, da bi nakon šestomjesečnog razdoblja za prilagodbu stupila na snagu 1. siječnja iduće godine. Ministar financija Zdravko Marić potvrdio je danas kako vlada tek provodi analize poreza na dohodak. Postoje sigurno određeni razlozi da se s njom nešto napravi. Ona je u ovom trenutku dosta visoka, a ono što je također bitno da ona starta na relativno niskoj razini dohotka.
Koje će konačno biti rješenje, molim vas za još malo strpljenja, bit će vrlo, mislim, vrlo brzo. Rekli smo da do ljetne stanke ili u sljedećih recimo mjesec i pol do dva dana mi ćemo doći sa prijedlogom i javnosti prezentirati prijedlog i komentare na cjelokupni porezni sustav, pa tako uključujući i porez na dohodak. Ali sigurno da porez na dohodak je jedan od onako, ja bih rekao, interesantnijih za cijelu javnost, tiče se svih građana ponaosob, naravno onih koji rade. A iz jučerašnje izjave ministra Marića za N1 televiziju može se iščitati da i dalje razmišlja o tome da porezni USKOK ukine kao samostalan ured i vrati ga u nadležnost porezne uprave. Ta nedorečenost ponukala je MOST na reakciju. Ponovili su kako smatraju da bi vraćanje tog sektora u glomazni sustav porezne uprave značilo smanjenje učinkovitosti rada i brzine postupanja, što ne bi doprinijelo jačanju i boljoj učinkovitosti poreznog USKOK-a. Također postavljaju pitanje kome je u interesu vratiti sve na staro, iako se novo rješenje pokazalo kao kvalitetno i dobro. SDP je u saborsku proceduru uputio izmjene Zakona o Hrvatskoj gospodarskoj komori, kojima se predlaže da članstvo u komori bude dobrovoljno. SDP-ov saborski zastupnik Gordan Maras naglasio je kako je komora u zadnjih 15 godina politički instrument pojedinih stranaka preko kojih se neki davno zaboravljeni političari u 90-ima ponovno vraćaju na društvenu scenu. Smatra da HGK neće biti ugrožena ako poduzetnici ne budu imali obvezu biti njezini članovi. Dobrovoljno članstvo u komori bilo je i zahtjev MOST-a u pregovorima, pa u SDP-u očekuju i njihovu podršku. Vi vidite jučer da je u organizaciji HDZ-a Ivić Pašalić postao ponovno relevantna figura na društvenoj sceni kroz Hrvatsku gospodarsku komoru. Znači, Hrvatska gospodarska komora je postala politički instrument i ostala politički instrument HDZ-a za određene afirmacije ljudi koje smo već odavno zaboravili. Radi li hrvatski diplomati dovoljno za svoju zemlju? Sudeći prema tvrdnjama hrvatske predsjednice, odgovor je negativan. Predsjednica je otišla toliko daleko da je pozvala ministra vanjskih poslova da učini nešto po tom pitanju. Elbir Mešanović istražio je što znači ovo ozbiljno upozorenje. Dala im je 100 dana, no predsjednica očito više nema strpljenja. Na udaru njezinih kritika ministar iz HDZ-ovih redova. Pozivam i prozivam i ministra Miru Kovača da nakon 100 dana vlade konačno učini nešto u toj našoj diplomaciji. Ponekad se pitam zastupaju li neki od naših veleposlanika interese Hrvatske države ili države primateljice kada se s njima apsolutno slažu nekakvim priopćenjima i nekakvim kritikama Hrvatske, to ne stoji. No ne stoji ni to da je predsjednica u pravu, barem tako tvrdi bivši diplomat Ivica Maštruko. Tvrdi, diplomatska mreža ne može napraviti ništa posebno kad je u pitanju pisanje stranih medija. Mislim da je njena primjedba bespredmetna. Zapravo radi se o jednoj uobičajenoj frazi koju je plasirala za unutarnju političku upotrebu da ona kritički raspravlja. S obzirom da je predsjednica sukreator vanjske politike po Ustavu, njezine izjave treba uzeti vrlo ozbiljno, ističe bivši pomoćnik u Ministarstvu vanjskih poslova. Imamo trenutno vrlo nejasnu vanjsku politiku, rekao bi čak možda i nepostojeću vanjsku politiku. U takvim uvjetima diplomacije izuzetno teško raditi jer nema jasno definirane vanjsko-političke prioritete i interese koje treba promovirati u inozemstvu. HDZ-ova zastupnica u Europskom parlamentu na strani je predsjednice. Pa mislim da je došlo do nesporazuma i neslaganja, ali to nije ništa neuobičajeno u bilo kojoj drugoj državi članici. To je nedostatak vizije i jasne strategije u Republici Hrvatskoj o tome gdje želimo biti. Sigurno ne tu gdje jesmo, pitali se Gordan Maras. Da nam je neko rekao kako će vlada Hrvatske izgledati danas 2016. godine u petom mjesecu, niko ne bi vjerovao. Znači, ne mogu to komentirati. To se ne može komentirati. Ovo je kaos. No stručnjaci kaos ipak ne vide. Tvrde, diplomacija treba biti što agilnija. Ona je to upozorila. Ona je na samom početku reagirala i to je dobro. Ona jednostavno ne dopušta da se takvi napisi prošire, naravno ne može ona to spriječiti, ali je reagirala odmah na prvu i to je posao predsjednice. Kritizirani ministar Miro Kovač, nekad voditelj kampanje predsjednice, opaske na svoj račun nije komentirao. Elvir Mešanović, N1 Zagreb.
A upravo ministar vanjskih poslova Miro Kovač prema pisanju Telegrama trebao se sastati u Washingtonu s američkim državnim tajnikom Johnom Kerryjem. Portal navodi da je sastanak otkazan u posljednji trenutak, što je protumačeno kako su Amerikanci vladi opalili diplomatski šamar. Tu informaciju htjeli smo provjeriti u Ministarstvu vanjskih poslova, ali nam zasad nije odgovoreno. Zato je ipak stigao odgovor američkog veleposlanstva u Zagrebu, koje je potvrdilo da je jedini razlog odgode sastanka državnog tajnika Kerryja i ministra Kovača poteškoća u pronalasku termina koji bi odgovarao objema stranama. U priopćenju se također ističe kako su odnosi SAD-a i Hrvatske i dalje čvrsti. A posao diplomata koji posreduju između Hrvatske i Srbije nikada nije bio lagan, a najnovija izjava ministra u tehničkoj vladi Srbije dodatno će ga sasvim sigurno zakomplicirati. Aleksandar Vulin je u Subotici komentirao pregovore Srbije i Europske unije te ulogu Hrvatske u eventualnom usporavanju pristupa Srbije Uniji. Pritom je oštro kritizirao Hrvatsku oslanjajući se na prijepore oko komemoracije žrtvama proboja u Jasenovcu. Ali svojim ponašanjem Hrvatska pokazuje da njoj nije stalo do dobre susjedske politike i svojim ponašanjem Hrvatska pokazuje da ponovo leči komplekse, da ponovo leči svoje frustracije tako što pokušava da učini nešto loše Srbiji. Nemoguće je da je jedini spoljnopolitički cilj Hrvatske da se naudi Srbiji. Takva politika je pogrešna i takva politika će u krajnjoj liniji najviše oštetiti samu Hrvatsku. Hrvatska je zemlja u kojoj ni jedna ćirilička tabla ne može da opstane na policijskoj stanici. Hrvatska je zemlja u kojoj Srbi, Jevreji, Romi i antifašisti tvrde da ustaštvo postaje zvanična, legalna politika. Hrvatska politika je takva kakva jeste i mi se na nju nećemo bazirati. I dalje ćemo biti dobar susjed i voditi računa da se regionalna stabilnost očuva, bar kad je Srbija u pitanju. Veliki požar guta sve pred sobom u kanadskoj Alberti. Tisuće ljudi evakuirano je nakon nekontroliranog požara koji je buknuo u utorak u blizini Fort McMurraya. Stravične scene iz Kanade. Izbijanjem požara nastupilo je izvanredno stanje. U stanju u kakvom Alberta ne pamti, evakuirano je cijelo područje, točnije 80.000 stanovnika. Rano jutro tvrtka Shell je zbog opasnosti zatvorila pogon naftnog pijeska. Zatvorene su brojne autoceste, a mnogi ne mogu voziti zbog nestanka goriva. Srećom, za sada nema ozlijeđenih, ani poginulih. Stanovnici Fort McMurraya bolno preživljavaju trenutke. Neki su izgubili sve što su imali. Pa ovo je katastrofa, užas, nije pošteno. Nisu nam dopustili da uzmemo svoje stvari kada smo pitali. Sve, ali sve smo izgubili. Gdje je vaša kuća? Tamo u rupi, u središtu požara. Najteže pogođena četvrt, Beacon Hill, uništena je više od 80%. Iako je u toj četvrti donedavno živjelo 2200 ljudi, mnogi više nemaju krov nad glavom. Jako je stresno jer ne znaš što ti je spaljeno, a što ne kada se vratiš kući. Samo ovdje sjedim i gledam u crvene plamenove, jako, jako je strašno. Javnosti se brzo obratio i kanadski premijer Justin Trudeau. Naglasio je da se svi trebaju držati zajedno i da ostali građani pomognu pogođenima požarom. Prije svega moje misli su s našim prijateljima u Alberti. Evakuacija Fort McMurraya je bila iznimno naporna, ne samo za pokrajinu i njihove dužnosnike, nego za ljude koji tamo žive. Kanada je zemlja gdje gledamo na svoje susjede. Ovdje smo jedni za druge u teškim vremenima. Ostaćemo ujedinjeni i pomoći Fort McMurrayu u teškim trenucima. Vijest o požaru brzo se proširila Twitterom. Lokalne vlasti su u roku od nekoliko minuta izvijestile javnost o požaru. Interaktivnim mapama upućivali su stanovnike na kretanje područjima zahvaćenim požarom. Građani se i dalje pozivaju na povećani oprez. Vruće i suho vrijeme ne dolazi u prilog vatrogascima, a iz sekunde u sekundu stanje je sve teže. Požar se širi i ne prestaje ugrožavati okolinu. Situacija je takva da je vjetar promijenio smjer zadnja tri sata. Vjetar sada puše prema jugu i istoku. Sve se više približavaju jezeru Georgiji i Anzaku. Mjere evakuacije već su izdane. Alberta bi ove godine mogla očekivati veliku sezonu nepredvidivih požara, kako zbog suhog vremena, tako i zbog manjih padalina i iznad prosječnog proljeća. Mjere opreza ostaju u cijeloj sjeveroistočnoj Alberti do potpunog gašenja požara. Andro Anić, N1.
Turski premijer Ahmet Davutoğlu najavio je svoju ostavku u dramatičnom preokretu događaja koji će povećati moć predsjednika Recepa Tayyipa Erdoğana. Turska vladajuća stranka, Partija pravde i razvoja, najavila je izvanredni kongres 22. svibnja na kojem će premijer službeno podnijeti ostavku na tu funkciju. Davutoğlu je premijer Turske i lider vladajuće turske stranke od 2014. godine. Od tada su razlike u stavovima Davutoğlu-a i Erdoğana sve veće. Premijerova ostavka dolazi u vrijeme kada se ta država suočava s nizom previranja i sigurnosnih prijetnji. Turska, koja je kandidat za članstvo u EU, doživjela je više napada bombaša samoubojica povezanih s Islamskom državom i Kurdima. Dali smo sve od sebe kako bi zaštitili vaša prava. Mislili smo kako ćemo vam služiti 4 godine, ali vjerujte mi, nije moja odluka da skratim ovaj mandat. Ovo je bilo nužno. Samo bih htio reći kako sam ispunio sva obećanja koja sam vam dao u kampanji. Još jednom ću istaknuti da bez obzira na razvoj događaja, održat ću svoju riječ. Ostat ću odan predsjedniku do zadnjeg trenutka. Nitko nikada nije, niti će čuti jednu ružnu riječ o predsjedniku iz mojih usta. Do kraja dnevnika o manjku dječjih vrtića u Zagrebu. Ugrožen je predškolski sustav, a problem su i pretrpane vrtićke grupe. Još je nešto više od 5 sati preostalo za kandidiranje za izbor 10 sudaca Ustavnog suda. Trenutačno je prijavljeno 36 kandidata, među njima i neka zvučna imena o kojima se nagađalo posljednjih dana. SDP-ov zastupnik i bivši predsjednik Sabora Josip Leko, zatim SDP-ova zastupnica Ingrid Antičević-Marinović te HDZ-ov Davorin Mlakar. Među kandidatima je ponovno dugogodišnja sutkinja Ustavnog suda Jasna Omec, koju je podržao Hrvatski helsinški odbor, ali i sada kontroverzna sutkinja Snježana Bagić, koja se prije nekoliko mjeseci na preskonferenciji javnosti ispričavala zbog plagiranja stručnog rada tajnika Ustavnog suda Teodora Antića, inače također kandidata. Podsjetimo, za izbor sudaca potrebna je dvotrećinska većina, odnosno dogovor barem dviju najvećih političkih stranaka, čime se, sasvim opravdano, Ustavni sud naziva i političkim tijelom. Je li garancija za mlade uspješna ili ne? Strukturna je to mjera prema kojoj je osobama do 30 godina života nakon završenog školovanja država dužna omogućiti, i to u roku od 4 mjeseca, zaposlenje. Na popularno nazvanim Mrsićevim mjerama tisuće mladih steklo je radno iskustvo. No, polemike se vode oko toga jesu li samo jeftina radna snaga ili se mladima uistinu pomoglo. Garancija za mlade Ivanu je omogućila da pronađe posao, ali ne za 4 mjeseca kako je tim programom planirano, nego godinu dana nakon završetka studija. Imao sam stvarno i nagrade što se tiče izvrsnosti i to, međutim, evo, to sve nije pomoglo da nekako nađem taj posao prije, iako se nekako iz te garancije očekuje da će mladi 4 mjeseca nakon izlaska s fakulteta pronaći posao. Sada je na stručnom osposobljavanju i nada se nastavku zaposlenja. Radim posao u struci, puno učim, naučio sam dosta, mogu reći da sam stekao već dosta iskustva kroz ovih 6 mjeseci koliko radim u Hrvatskoj zajednici županija i mogu reći da sam zadovoljan. Strukturna mjera garancija za mlade iz europskih se fondova za razdoblje od 2015. do 2020. godine financira sa 132 milijuna eura. Moglo se sve trošiti još od rujna 2013. godine, dakle 2015. s 2 godine zakašnjenja ništa nije bilo ugovoreno i onda su se trznuli i tek krajem 2015. zapravo ugovorili značajnija sredstva, s tim da sad treba ta sredstva i potrošiti. Jako malo vremena je ostalo za trošenje i pravdanje sredstava kako ne bi primljeni predujam morali na kraju čak i vratiti u EU. Maletić upozorava i da se previše usmjerilo na mjeru stručnog osposobljavanja. Bivši ministar, za čijeg je mandata i uvedena garancija za mlade, smatra da su kritike neutemeljene. Nezaposlenost mladih smanjila se, kaže, za 10%. Više od 80 tisuća mladih bilo je obuhvaćeno tom mjerom. Mjera stručnog osposobljavanja je jedna od najboljih mjera bivše vlade i vjerujem da će i ova vlada nastaviti sa tom mjerom. Preko 60% mladih ljudi nakon te godine dana se zaposlili i dobije radno mjesto i to je cilj garancije za mlade. Ono što je budućnost i u susjednim državama kroz različite aktivne mjere da se usmjerimo ne na kategorije koje su manje rizične za nezaposlenost, dakle to su visokoškolovane osobe, tehničkih zanimanja ili slično, nego da se usmjerimo i na srednje škole i na strukovna obrazovanja. Garancija se smatraju mladi često
koristile da bi se dobila jeftina radna snaga ili zaobišle zakonske prepreke za zaposlenja na neodređeno. Ministarstvo unutarnjih poslova raspisuje natječaj za 200 osoba za stručno osposobljavanje. Zar se policajac mora stručno osposobljavati nakon završetka školovanja? Imali smo cijeli niz takvih primjera gdje se zapravo te mjere iz garancije za mlade nisu koristile kako bi se doprinijelo razvoju mladih osoba i njihovog položaja na tržištu rada, nego tome da se naprosto popuni ona radna mjesta na koja se ne smije zapošljavati zbog različitih zabrana. Nezaposlenost mladih u Hrvatskoj je 42%. Od zemalja Europske unije lošije su samo Španjolska i Grčka. Ivana Franić, N1, Zagreb. I dok brojna hrvatska mjesta odumiru, Zagreb muči upravo suprotno. Brojna djeca. Ipak točnije bi bilo reći da nije problem u brojnosti zagrebačke djece, već u manjku vrtića. U gradu Zagrebu djeluje 60 gradskih i jednako toliko privatnih vrtića, pri čemu se već godinama ne rješava gorući problem broja djece u odgojnim grupama. Zagrebački vrtići broje čak 10.000 djece više od dopuštenog standarda, jer se sustavno godinama nisu planirali i razvijali kapaciteti sukladno stvarnim potrebama. Upravo zato su na prosvjed odlučili u Sindikatu obrazovanja, medija i kulture pozvati sve građane Hrvatske koji još uvijek traje. Odlazimo sada na glavni zagrebački trg gdje Sindikat obrazovanja, medija i kulture Hrvatske prosvjeduje za dostojanstvo struke i bolje uvjete rada u dječjim vrtićima. Na licu mjesta nas čeka predsjednica sindikata Božica Žilić. Se čujemo. Čujemo. Dobar večer, malo je bučno, morao sam provjeriti, djece je mnogo, vrtića je malo. Ukratko, kako možemo, kakav je vaš prijedlog, kako riješiti taj problem? Pa dakle, svaki program je problem riješio, pa tako i ovaj broj velikog broja djece u gradu u Zagrebu, koji je skoro 10.000 djece u sustavu više nego što ga sam sustav na broj vrtića koji ste nabrojili može primiti. To znači da bi grad Zagreb kao odgovorni osnivač i financijer trebao prije svega poštovati primjenu državno-pedagoškog standarda, početi raditi na stvaranju uvjeta otvaranja novih smještenih kapaciteta kako se ne bi dogodilo da su nam grupe pretrpane, da odgojitelji rade u nehumanim uvjetima, jer vjerujte mi, to je veliki pritisak na odgojitelja i rad koji neizmjerno crpi puno fizičke i psihičke energije. Odgojitelji grada Zagreba naprosto ne mogu više raditi i čekati da sa ovim tempom i dinamikom kako grad Zagreb ulaže sredstva u predškolski i kako gradi, naprosto ne možemo izdržati raditi po tolikim pritiskom. Jeste li bili u prilici razgovarati do sada s gradonačelnikom ili bilo kime tko je nadležan za vaš problem? Ovo je drugi prosvjed. Prvi prosvjed je bio u 10. mjesecu 2014. godine. Tada smo isto nakon prosvjeda sjeli. Nadali se da smo uspjeli dogovoriti neke stvari, da će se grad primiti posla i pokušati se uskladiti s našim zahtjevima. Dali smo naravno i svoje konkretne prijedloge kao i sada, međutim od onoga što nam je grad obećao dogodilo se gotovo malo ili ništa. Ono što smo dobili nakon prvog prosvjeda, dobili smo da se nešto malo povećao broj trećih odgojitelja ili asistenata za grupe gdje ima djece s teškoćama u razvoju. Sve ovo drugo o čemu pričam je ostalo neriješeno. Pa evo, do sada do mene su samo preko medija stigle informacije da gospodin Bandić poziva ovaj sindikat na razgovor i ja očekujem da će ovih dana uslijediti poziv i da ćemo oko svega sjesti kao socijalni partneri pokušani dogovoriti na koji način i kako ćemo to riješiti, ali ne floskulativno, sa obećanjima, pa da opet budemo izigrani i prevareni kao prije skoro dvije godine. Vidjet ćemo uskoro. Gospođo Žilić, hvala vam lijepo na gostovanju u večerašnjem dnevniku. Hvala vama najljepše. A i prije nego li je saslušao što mu s asfalta njegova grada poručuju tete iz vrtića, zagrebački gradonačelnik Milan Bandić pozvao je predstavnice upravo tih teta da sjednu za stol kako bi zajednički riješili problem. Partnerski odnos traje sa svim sindikalnim središnjicama predškolskog odgoja. 2600 članova sindikata Božice Strugar partnerski odnos traje. Pozivam i gospođu Žilić koja predvodi prosvjed u ime sindikata kojeg je osnovala nedavno, koji broji 50 članova, da nam se pridruži da partijski rješavamo zajedno stvari.
sve može biti bolje, ali mogu odgovorno tvrditi da dječji vrtići u gradu Zagrebu, njih 65, ima najbolje uvjete u Republici Hrvatskoj. Pozivam je na partnerski odnos jer se procjedu ništa ne može dogoditi. A mi ćemo ove godine, iduće godine, sagraditi najmanje 5 do 7 vrtića i 5 do 7 škola. Ali to može biti za stolom, ne na ulici. I dok je vladajućima potpuna nepoznanica kako olakšati život u unutrašnjosti Hrvatske, na um im je pala ideja kako to učiniti za one koji žive na moru. Istina, ideja nije nova, ali je barem provjerena. Riječ je o povlaštenom prijevozu na svim linijama koje povezuju otoke i kopno, ali i otoke međusobno. Ovim prijedlogom zakona otočanima se vraćaju povlastice ukinute prije 2 godine. Borinka Vučetić prava je otočanka. Iako ova umirovljenica živi na Hvaru, njena rodna kuća je na otoku Žirju. Zbog skupog prijevoza posljednje 2 godine, otkako su joj ukinute povlastice u javnom pomorskom prometu, nije ju često posjećivala. Ja sam sa svojim autom nekoliko godina putovala i na taj način, pa bi došla kraj svoje kućice sa svojim autom isto za 50%. Ali onda su nam to ukinuli i to nije više bilo moguće. Zato je novi vladin prijedlog s oduševljenjem dočekala. Ako bude još bolje, ko će bi zadovoljni od nas, jer mi ipak sve imamo ovdje, a tamo nemamo gotovo ništa. Sve nam je puno skuplje. Do sad je za doći s otoka na otok prvo trebalo trajektom do kopna te drugim do otoka, a pravo na povlaštenu kartu već je bilo iskorišteno. Ovaj zakon to mijenja. Sada otočani mogu sa svojim pravima, znači s povlasticima koje imaju, putovati sa istim tim povlasticima na svim linijama duže Jadrana, i ono, znači kopno otok i međuotočko putovanje. Novost je da se niti jedan plovidbeni red neće moći donijeti bez suglasnosti jedinice lokalne samouprave. Osim financijskih olakšica, ovaj novi prijedlog zakona otočanima će značiti i bolju međusobnu povezanost, kao i umanjiti njihov osjećaj odsječenosti od ostatka svijeta s kojim stalno žive. Otoci su već sustavno, ajmo reći, degradirani tokom godina, tako da bilo bi stvarno poželjno da se učini život lakši. Računajte da koliko mi puta putujemo dnevno tamo vamo i na svakom tom putovanju, ako uštedimo koliko ti neki postotak, puno će nam značiti, stvarno će nam puno značiti. Isto se odnosi na poduzetnike koji su registrirani na otoku. S povlaštenim pravom sada će moći prevoziti svoju robu s otoka na otok, što do sad nije bio slučaj. Visina popusta može iznositi do 50% redovne sezonske cijene karte i odnosi se na one koji imaju prijavljen privremeni boravak i koji najmanje 183 dana u jednoj godini borave na otocima ili poluotoku Pelješcu. To će normalno gospodarstvenicima smanjiti njihove troškove u poslovanju i normalno paše cijene. Trebalo bi onda i pasti cijene i tu korist osjetiti krajnji korisnici. Prijedlog zakona otišao je u hitnu saborsku proceduru, pa se otočani nadaju kako će već ovog ljeta koristiti nova stara prava ukinuta prije 2 godine. Jelena Tešija, N1, Split. A pregled vremena donosi nam Dorijan Ribarić. Dobar večer. Jača nam utjecaj povišenog polja tlaka sa zapada Europe, no zbog blizine ciklone na istoku u naše krajeve sa sjevera i dalje pritliče vlažan i nestabilan zrak. U takvim okolnostima tijekom iduće noći i prije podneva još uvijek pretežno oblačno, osobito u zapadnoj unutrašnjosti, gdje očekujemo još malo kiše ili čak pokoji pljusak. Slično u prvom dijelu dana, no od podneva razvedravanje. Svakako će biti sunčanije, no u unutrašnjosti i uz promjenjivu na oblaku moguća povremena slaba kiša. Sunce će prije svega na Jadranu i prevladavati. Što se vjetra tiče, uglavnom slab i umjeren sjeverni i sjeveroistočni, u Slavoniji i sjeverozapadni. Na Jadranu u prvom dijelu dana još ponegdje jaka bura i sjeverac, kasnije ipak u slabljenju. Najniže temperature iduće noći u nizinskim predjelima između 8 i 10, u gorju i koji stupanj niže, a uz more od 12 do čak 15 stupnjeva. Najviše dnevne temperature malo više nego danas i u skladu s dobom godine. Uglavnom između 18 i 22, tek u gorju i oblačnim predjelima malo niža. U sve više sunca temperature će postupno rasti i idućih dana. Sunčana razdoblja češća na Jadranu te područjima uz njega. Ipak uz dnevni razvoj oblaka poslije podne postoji mogućnost za kraća lokalna nevremena, prije svega u kopnenim područjima. Slično i za vikend uz nešto izglednije pljuskove, pa i grmljavinu tijekom subote u unutrašnjosti Dalmacije, no posvuda još malo toplije. Bez većih promjena i krajem tjedna, dakle promjenjivo, pa valja kišobrane i dalje imati negdje pri ruci. Toliko o vremenu, ugodan vam nastavak večeri.
Gledali ste Dnevnik. Sve vijesti i dalje pratite na našem portalu n1info.com. U 22 sata čeka vas Anka Bilić-Keserović. Hvala vam na pozornosti i doviđenja.